Nikad neću zaboraviti kako zvuči kad govori živa stoka. Ili kad govori svezan pas. To je horor jedan. Elitocid kao zločin nesagledivih razmjera izvršen je u masovnom, organizovanom i namjernom uništavanju prijedorske intelektualne elite. Gradonačelnik Čehajić ubijen je 23. jula 1992. godine. Dovode Slavka u Lomarsku, to je bilo strašno za vidjeti. Umro je u strašnim mukama, umučili su ga. Vola bi ga naći, da sam dok sam živa, pa ako ću umrat nek umrim. Sam da ga nemam, nek njega jednog. Ništa drugo. U Srbiji danas slobodno živi penzionisani general Radmilo Zeljaja, zasigurno jedna od najodgovornijih osoba za ratne zločine nad Bošnjacima i Hrvatima na području Prijedorske opštine.